Dobar dan i dobrodošli u Neostar video prezentaciju ovoga Hyundai i30. Ja sam vaš novi inspektor i provest ću kroz najbitnije značajke ovog automobila. Ovaj automobil ima 84.000 km, ima dobro dokumentiranu povijest, dolazi sa pouzdanim dizelskim agregatom od 81 kW i nudi on se na našim stranicama. Idemo prema značajkama. Fiksena svjetla, svjetlo za maglu. Ovaj automobil dolazi u bogatoj Go opremi u kojoj dobivate aluminijske naplatke. Oznaku ove bogate opreme. Krovne nosače, točnije pripremu za krovne nosače i panoramski krov. Stražnje parking senzore. Idemo u unutrašnjost. U ovoj bogatoj opremi dobivate predivnu kožnu unutrašnjost sa profiliranim sjedalima, naslonom za ruku, četverokraki profilirani volan sa kožom kojom je obložen i prošiven, automatska svjetla, GPS navigacija, sva četiri podizača stakala. Iz ove opreme bogate izvojit ćemo tempomat i kontrola krstarenja. Imamo GPS navigaciju koja se nalazi na dodirnom ekranu. Imamo automatski klima uređaj te grijana sjedala. USB utičnice za vašu multimediju. Te full paket airbagova po cijelom automobilu. Ovaj automobil, kao što možete vidjeti, ima odličnu dokumentiranu povijest. Možemo ići nazad. Ovaj model odlikuje se fantastičnim prostorom u stražnjem dijelu putničkom, sa naslonom za ruku, preklopljenom stražnim klupom i također predivnom i ušonom kožom. Također, jedna od najbitnijih značajki automobila bit će njegov panoramski krov. Te dolazimo do prtljažnika. Ovaj prtljažni prostor zadovoljavat će sve vaše privatne i profesionalne potrebe. Ovo je velik, dinamičan, prostran automobil. Možete rezervirati kod nas na Neostaru. Mi rješavamo financiranje, leasing, kreditiranje. Čekamo vas za probnu vožnju i najavite nam se.